Biblija u Hrvata. Hrvatski biblijski prijevodi. U hrvatskim krajevima biblijski tekstovi tijekom povijesti prevođeni su na tri narječja: čakavsko, kajkavsko i štokavsko. Pisani su glagoljicom, latinicom, bosančicom i ćirilicom. Najstariji biblijski termin s hrvatskim osobinama jesu bilješke iz 11. i 12. stoljeća na marginama Radonove Biblije. Staroslavenski prijevod Čirila i Metodija iz 9. stoljeća bio je prihvaćen i među Hrvatima. Monaške zajednice, riječ je o benediktincima, su se služile narodnim jezikom i glagoljicom, o čemu svjedoči pismo pape Ivana X. dalmatinskim biskupima i hrvatskom kralju Tomislavu 925. godine, te zbog toga monasi nisu smjeli biti promaknuti u svećenički red. Najstarija je Biblija Zagrebačke stolnice vjerojatno bila takozvana Radonova Biblija, danas u Nacionalnoj knjižnici u Beču, godine 1190. s početka povijesti Zagrebačke biskupije. U toj se Bibliji, napisanoj krajem 11. i početkom 12. stoljeća, nalaze mnoge glose, rubni prijevodi latinskog teksta na starohrvatski jezik. Vatroslav Jagić je ustanovio da su te glose učinjene pod utjecajem češkog jezika i da pisac tih glosa pokušava stvarati hrvatski jezik. Tu je Bibliju u Zagreb vjerojatno donio prvi zagrebački biskup Duh, pa je te glose pisao vjerojatno on ili netko od njegovih pratitelja. Marijansko evanđelje, latinski kodeks Marianus, glagoljičko četvero evanđelje, dio kanona staroslavenskih tekstova napisano u 11. stoljeću. Ime je dobilo po manastiru rođenja Bogorodice Marije na Svetoj gori Atosu, gdje ga je 1845. pronašao Viktor Ivanović Grigorović. Jedni paleoslavisti drže da je tekst ispisan na štokavskom prostoru, dok drugi tvrde da je posrijedi makedonsko područje. Najraniji hrvatski biblijski tekstovi priređivani su za lekcionare, izbor biblijskih čitanja za liturgijske potrebe. Hrvati su u 13. stoljeću imali liturgijske glagoljske knjige. Posebno pismo uputio je papa Inocent IV. Sjenskom biskupu Filipu od 29. ožujka 1248. U tom pismu papa dopušta sjenskom biskupu uporabu glagoljice i staroslavenskog jezika u Slavoniji, to jest na području Hrvatske, Dalmacije i Bosne, gdje god postoji običaj glagoljanja. Prvi prevedeni dijelovi Biblije bili su lekcionari. Najstariji je korčulanski lekcionar, manji fragment iz 14. stoljeća pisan latinicom. Slijedi prvi tiskani lekcionar Bernardina Spličanina, Venecija 1495. Prvi je štokavski tiskani lekcionar Pištole i evanđelja latinicom izdao bosanski Franjevac Ivan Bandulavić 1613. Lekcionar Nikše Ranjenina je iz Dubrovnika godine 1508. Misal Pavla Modrušanina je iz 1526. Poznati su kajkavski lekcionari Antuna Vramca, Postila ponedelna dni i Postila pod godovne dni, Varaždin 1586. Isusovac Nikola Krajačević je prevodio tekstove Novog Zavjeta. Tiskao je u Gracu 1651. prvi kajkavski lekcionar Sveti Evangeliomi. To djelo je više od stoljeća i pol bilo službeni lekcionar Zagrebačke biskupije. Na slici je primjerak tiskan u Zagrebu 1778. Evanđelistar Marka Marulića tiskan je u Madridu 1655. Protestantski prijevodi Biblije.
U doba reformacije nastojalo se i na hrvatski prevesti cijelu Bibliju. Stjepan, konzul Istranin, pop glagoljaš, bivši župnik u Starom Pazinu koji je prešao na protestantizam 1549. i Anton Dalmatin preveli su i objavili prvi i drugi dio Novog testamenta. Glagoljicom po 1000 primjeraka, Tibingen 1562. i 1563. Čirilicom po 1000 primjeraka za istočne zemlje. Tibingen 1563. Prijevodi Biblije na hrvatski ostali u rukopisu. Isusovac Bartol Kašić preveo je cijelo sveto pismo na hrvatski jezik na štokavsko narječje ijekavskog govora latinicom, Dubrovnik 1630. ali ga nije objavio zbog protivljenja Kongregacije za širanje vjere, objavljen tek 2000. u Njemačkoj. Jedan primjerak je u izložbenoj zbirci Franjevačkog samostana u Cerniku. Stjepan Rosa prevodio je Evanđelistar i Novi uvjet, Dubrovnik 1751. a objavljivanju se suprotstavio zadarski nadbiskup Matija Karaman. Prvi prijevod cijele Biblije objavio je Franjevac Matija Petar Katančić. U Valpovu su mu podigli spomenik. Sveto pismo Starog zakona 1-6. Posmrtno Budim 1831. Muzej Valpovštine u posjedu je ovog prvog cjelovitog tiskanog prijevoda svetoga pisma sa latinskog na hrvatski jezik s kratkim komentarima najučenijeg Slavonca svojega vremena, značajnog hrvatskog književnika, uvaženog latinista, cijenjenog sveučilišnog profesora poetike, arheologije i numizmatike fra Matije Petra Katančića. Potpuni prijevod objavljuje i Ivan Matija Škarić, Sveto pismo Staroga i Novog Zavita 1-12, Beč 1858-1861, umro je u Zadru 1871. Pohrvačeno izdanje cjelovitoga svetog pisma Vuka Karadžića i Đure Daničića objavili su Bogoslav Šulek, Zagreb 1877. i Milan Rešetar, Zagreb 1895. Josip Stadler preveo je sveto pismo Novoga Zavjeta, Sarajevo 1895. s opširnim tumačenjem. Njegovo je djelo naumio dovršiti Valentin Čebušnik, ali objavio samo dva sveska Staroga zavjeta, Petoknjižje i Povijesne knjige, Zagreb 1911. i 1913. Franjo Zagoda preveo je i izdao sveto pismo Novoga zavjeta, Zagreb 1925. i 1938. I Ivan Evanđelist Šarić je priredio i izdao sveto pismo Staroga i Novoga Zavjeta, Sarajevo 1941. 1942. Drugo popravljeno izdanje, Madrid 1959. Popravljeno izdanje prijevoda svetoga pisma Ivana Evanđelista Šarića objavljeno 2007. po načelima usklađenosti sa znanstvenim izdanjem Biblije na hebrejskom i grčkom, s hrvatskim standardnim jezikom i pravopisom, ali i po načelu poštivanja jezika i stila prvoga prevoditelja u najvećoj mogućoj mjeri tiskano u Kini. Franjevac Ljudevit Rupčić je izdao prvi, nakon Zagode, cjelovit Novi Zavjet preveden sa grčkog na hrvatski jezik 1961. godine. Njegov prijevod je uvršten u Zagrebačku Bibliju u izdanju Stvarnosti Zagreb 1968. Bonaventura Duda je izdao Evanđelje riječima četvorice evanđelista, Zagreb 1962. Prijevod Starog zavjeta Antuna Sovića, Zagreb 1929. 1932. koji nije objavljen iz jezično-političkih razloga, stavljen je u Zagrebačku Bibliju Stvarnosti,
Zagreb 1968. Veliki prevodilački pothvat je Zagrebačka Biblija Staroga i Novog Zavjeta, urednici Bonaventura Duda i Jure Kaštelan. Prvo i drugo izdanje izdala je Stvarnost. Zagreb 1968. Kršćanska sadašnjost Zagreba izdaje 2004. Jeruzalemsku Bibliju. Stari i Novi Zavjet s uvodima i bilješkama francuske La Bible de Jerusalem. Novi Zavjet od Dude, fučaka s uvodima i bilješkama ekumenskog prijevoda Biblije izdala je Kršćanska sadašnjost 1998. Najnovije izdanje cijele Biblije na hrvatskom jeziku, takozvana Franjevačka Biblija, u kojoj su spojeni prijevodi Silvija Grubišića s hebrejskoga i Gracijana Raspudića s grčkoga jezika. Baptističku Bibliju su 2006. u Čakovcu tiskali Savez baptističkih crkava u Republici Hrvatskoj i Kršćanska sadašnjost iz Zagreba. Hrvatsko biblijsko društvo ustanovljeno je 6. lipnja 1995. godine na inicijativu i kao sastavnica Sjedinjenih biblijskih društava, u čijem se članstvu i samo nalazi od početka djelovanja. Od samih početaka Hrvatsko biblijsko društvo ima interkonfesionalni i ekumenski karakter, te je po tomu jedinstveno u Hrvatskoj. U njegovom radu kroz pojedina tijela društva aktivno sudjeluju predstavnici sljedećih crkava: Katoličke crkve, Srpske pravoslavne crkve, Makedonske pravoslavne crkve, Evangeličke crkve, Reformirane crkve, Baptističke crkve, Evanđeoske, Pentekostne crkve i Adventističke crkve. Hrvatsko biblijsko društvo pokrenulo je prije više godina projekt novog prijevoda Biblije na hrvatski jezik. Svaki novi prijevod Biblije svakako je velik duhovni i društveni događaj za svaki narod. Za hrvatski narod on je od posebnog značaja zbog povijesnih posebnosti u kojima je on živio u prošlosti. Očekujemo da će se svi radovi na novom prijevodu privesti kraju do konca 2018. godine. Hrvatsko-katoličko biblijsko djelo osnovano je 1. travnja 2003. Izdaje zanimljiv časopis Biblija danas, koristan za bolje upoznavanje Biblije. Protestantska Biblija sa nadimkom Varaždinska Biblija tiskana je na hrvatskom jeziku 2012. Naslov je Samo Biblija. Urednik je H.R. Šredl. Protestantska Biblija tiskana je u Sarajevu 2013. na službenom bosanskom jeziku. Na prijevodu je 10 godina radio tim lingvista, teologa, filozofa i drugih stručnjaka.